pozdravljam, evo kao što ste čuli, klub Hrvatskih suverenista je uputio zastupničko pitanje Vlade Republike Hrvatske, koje je iznimno jednostavno, a glasi: planira li Vlada Republike Hrvatske od Europske komisije zatražiti potvrdu zaštitu isključivog gospodarskog pojasa? Kao što znate, u najavi je da ćemo u ovoj sjednici Hrvatskog sabora raspravljati o proglašenju isključivog gospodarskog pojasa. To je najavio i gospodin Bačić, ali i predsjednik sabora Gordan Jandroković. Usudit ću se reći da je to ključna tema, najvažniji zakon, odnosno najvažnija odluka koju će Hrvatski sabor donijeti u ovoj sjednici. Pa čak bih rekao više godina, s obzirom da je to i pitanje koje se pokušava već desetljećima raspetljati. Nažalost, bojim se da ćemo i sa eventualnim proglašenjem isključivog gospodarskog pojasa, koje ćemo proglasiti samo zbog toga što to radi Italija, dobiti jako malo, jer Vlada Republike Hrvatske, prema onome što imamo informacije, nema namjeru napraviti onaj sljedeći važan korak, odnosno najvažniji korak, a to je da se isključivi gospodarski pojas u potpunosti zaštiti. Ako ne tražimo od Europske komisije, što je naše pravo i zapravo jedna jednostavna procedura, da se oni u potpunosti zaštiti, situacija je istovjetna. Talijanski ribari i dalje mogu slobodno ribariti na 23.000 km2 našeg mora, gdje Hrvatska direktno gubi negdje otprilike milijardu kuna godišnje. Moram naglasiti da je ovome još 2013. godine govorila i naša europarlamentarka Ruža Tomašić, i da je ovo problem koji se već desetljećima provlači kroz hrvatsku politiku. Ponovit ću još jednom, ključno pitanje je namjerava li Vlada Republike Hrvatske od Europske komisije zatražiti potpunu zaštitu gospodarskog pojasa. Kada bi ga zaštitili, u tom prostoru nitko ne bi imao pravo ribariti, a to je jedno važno mrjestilište za ribu. S tim da moram naglasiti, Hrvatska tu ne bi ništa izgubila, jer hrvatski ribari i onako ne ribare u našem dijelu ZERP-a, u perspektivi isključivog gospodarskog pojasa, jer je flota ribarska iznimno zastarjela i mala, a s druge strane, ta riba iz tog mrjestilišta uglavnom dolazi prema hrvatskoj obali Jadrana, tako da bi mi imali samo benefite, odnosno koristi od potpune zaštite.